Što će izbor Trumpa značiti za Evropsku uniju? Reakcije na pobjedu, ali i očekivanja iz Brisela, javlja naša Ana Mlinarić. Sinoć je okrenuta nova stranica u političkom životu Europske unije. Brisel ne može računati na Donalda Trumpa i Europska unija po mnogim pitanjima od sada će se morati oslanjati isključivo na sebe. Danas europski lideri i zastupnici u parlamentu redom ponavljaju istu poruku. Spremni smo, Europska unija mjesecima se priprema i na mogući dolazak Donalda Trumpa u ovalni ured. Neka od područja koja su se proteklih mjeseci analizirala i gdje je Europa razmišljala koje bi poteze mogao povući Donald Trump, a onda koji bi odgovor trebao biti Brisela, su ekonomija, trgovina, ali i obrana. Pitanje je kako će Donald Trump reagirati unutar NATO saveza. Europska unija bez dileme mora obranu preuzeti u vlastite ruke. Zastupnici danas govore da treba raditi na domaćoj proizvodnji oružja, a jedan pozitivan pomak vide u tome da u Europska komisija prvi puta ima povjerenika koji je zadužen isključivo za obranu. Donald Trump u kampanji je najavljivao novu rundu trgovinskog rata s Europskom unijom i nametanje carina za apsolutno sve proizvode između 10 i 20%. To bi sigurno bio težak udarac za europsku ekonomiju, prvenstveno Njemačku, koja ima najveći izvoz u Sjedinjene Američke Države. To je nešto o čemu će Europska unija morati razmišljati i odlučiti kako odgovoriti Donaldu Trumpu. I jedinstvo Europske unije bit će na kušnji jer je Donald Trump u svojoj prošloj administraciji sklapao i stvarao, razvijao odnose sa pojedinim zemljama unutar Europske unije, a ne sa unijom u cjelini. Najbolji i najbliži saveznik Donalda Trumpa, Viktor Orban, s druge strane, on je izoliran od strane Brisela. Neki smatraju da bi most u odnosima Europske unije i Amerike mogla biti talijanska premijerka Giorgia Meloni. Donald Trump imao je ignorantski odnos prema Berlinu, toplohladan odnos sa Emmanuelom Macronom, a jedan od rijetkih europskih lidera koji je zadobio njegovo poštovanje jer je imao čvrst stav u pregovorima sa Trumpom za vrijeme prvog trgovinskog rata je bivši čelnik Europske komisije Jean-Claude Juncker. Iako u Briselu tvrde da su spremni bez dileme pred Europskom unijom, izazovno je i neizvjesno razdoblje u odnosima sa SAD-om.